Prvo ću dovršiti mlijeko od bajama. Namočene bajame sam blendala minutu dvi sa 3 šalice vode pa procidila. 1/4 šalicu vode dodam naknadno jer mi ne stane u blender. Ostatke bajama sam stavila sa strane, na kraju ću vam pokazati kako sam ih iskoristila. Pečem kolače prijateljici za krštenje djeteta i prvo ću skuvat kremu za šubare jer joj treba najduže da se oladi. Zamislila sam tijesto za londonere, umotala u foliju i ostavila u frižideru. Za to vrijeme radim dio od bjelanjaka i oraha. U tepsi onda narivam tijesto, poravnam, premažem s pekmezom od marelica i stavim bjelanjke s orasima. Dok se londoneri peku, zamislila sam tijesto za čokoladne kuglice i ostavila ga malo u frižideru prije nego sam ih oblikovala i uvaljala u kokos. Zamislila sam tijesto za oraščiće pa namastila i napunila kalupe. Dok se peku sam napravila punjenje od oraha, šećera i mlijeka. Oraščiće izvadite iz kalupa dok su još vrući jer će kasnije ići teže. Zamislila sam tijesto za mađaricu, ali više od toga nisam snimila jer sam mislila da sam stisla record, ali nisam. Dalje radim biskvite za šubare. Prvo radim svijetli, izmutim odvojeno bjelanjke pa žumanjke sa šećerom, dodam vruću vodu, ulje, brašno i prašak za pecivo, sve dobro izmiksam i na kraju dodam bjelanjke. Smjesu sam utanko poravnala u tepsiji i odmah nakon pečenja izrezujem krugove. Drugi biskvit radim na isti način, samo sa dodatkom kakao. U ohlađenu kremu dodajem maslac i dobro izmiksam. I onda dolazi meni najgori dio, spajanje šubara. Teže mi je to napraviti nego breskvice od početka do kraja. Na kraju ide glazura na vrh i to je to, kolači su spremni. Od ostataka bajama napravit ću pečenu zobenu kašu. Pomiješala sam zobene pahuljice, čija sjemenke, kakao, začin za medenjake, bademe, jaje, med, kokosovo ulje i mlijeko. Sve sam promiješala, prelila u namašćen kalup i pekla na 180 stupnjeva 40 minuta. A kad već pećnica cijeli dan gori, napravila sam i prijatelju voćnu granolu koju je zaželio. I to je to za danas. Samo slatko iz pećnice. Vidimo se u sljedećem videu.